Od mnoštva pristiglih kompozicija na ovogodišnjem festivalu publika je slušala 12 odabranih takmičarskih kompozicija i izvođača. Pobjednica ovogodišnjeg festivala je Džejna Hadžić, 5. razred osnovne škole Jala iz Tuzle i 2. razred osnovne muzičke škole Tuzla, Ocije Klavir. Autor teksta i muzike je Džejnin djed, Ekrem Hadžić Soso, koji je također dobio nagradu za muziku. Imam 10 godina, osjećam se divno i nastupila sam sa pjesmom Simpatija. Je li ti bilo teško da pripremiš pjesmu, jesi li očekivala da bi mogla da pobjediš? Pa iskreno na početku i nisam, a pripremala sam se dugo, na početku je bilo teško, ali zavolila sam pjesmu pa je postalo lakše. Sreća beskrajna. Ja bi ovim putem stvarno poželio da svako doživi ovu sreću koju sam ja večeras doživio. Presretan sam. Teško je Džejnu vratiti, ona liči mnogo na mene, ono, jer sve može, sve ona zna, ne trebam ja njoj mnogo pomagat. I tako je bilo, evo srećom ovaj, ali išla je, ide na ona i na časove solfeđa, ide na časove solo pjevanja, pohađa nižu mušku školu, Osijek klavir, tako da sve joj to pomoglo da bi lijepo pjevala. Stručni žiri imao je zaista težak zadatak da izabere najbolje kompozicije ove godine, ali odluka je morala biti donesena. Marija Šestić, članica žirija. Mogu vam reći da nije baš zahvalan posao izabrati najbolje među dječicom, jer su stvarno svi bili predivni i ove godine su bile jako lijepe pjesme. Te smo mi imali možda nekakvu ulogu, u nijansama smo bukvalno birali. Eto, znači ja nisam nešto mnogo bila nisam bila mnogo u žiriju za dječje festivale, ali evo sad sam se prisjetila kako je u stvari težak zadatak. Kako je podsjetila Renata Bagarić, umjetnička direktorica festivala, sve su pjesme pisane posebno za ovaj festival i nisu nigdje izvođene. Zbog toga je ponovno pokretanje festivala Majski cvijet već ispunilo svoju misiju njegovanja dječje pjesme. Motiv njegovanja dječje pjesmice prirodnim putem nas je doveo da u dogovoru sa osnivačem, jel, Šimom Mišićem, jednim od osnivača, obnovimo festival dječje pjesmice. Kao što znate, festival je od 70-ih pa do nekako tih nesretnih godina, 90-ih, radio i tad prestaje sa radom. Prirodan put je bio da bude samo jedan iskorak, jedna stepenica kao kruna rada onog što Slavuj propagira i što želimo da se njeguje kroz Slavuj. Tako i Majski cvijet se rodio i evo treću godinu uspijevamo i organiziramo i nadamo se da ćemo i cvasti još mnogo, mnogo dugi niz godine uveseljavati kako naše sugrađane, tako i djecu novim pjesmicama. Na kraju ćemo dodati da je drugo mjesto pripalo Kenanu Softiću. Treća nagrada otišla je u ruke dueta djevojčica Lote Marzalek i Marije Pačur. Nagradu za tekst pripala je Maje Rogić i nagrada za aranžman Igoru Vukojeviću.